Bog svima, ja sam Ivana, dobrodošli i ovu srijedu na moj YouTube kanal. Često nam se svima događaju neke čudesne stvari, kad se to dogodi meni, ja jednostavno ne mogu izdržati da to ne podijelim s vama, jer doista imam snažan osjećaj da što više dijelimo ta svoja čuda jedni s drugima, da se to događa sve više svima. Naime ovako, letim u London i sletimo taman i idem na WC i u WC-u svira jedan divan komadić klasične glazbe koju jako volim, ne mogu se sada sjetiti kako se zove to djelo, ali volim ga i nisam ga čula godinama i mislim, ajme kako divno, kao za poklon, baš meni svira baš taj dio koji mi se tako sviđa, perem ruke, izlazim van i oduševljeno pričam Brunu, zamisli šta mi se dogodilo, baš kao poklon mi je svirala ta krasna glazba. I sad, prođe mojih 6-7 dana u Engleskoj i vraćamo se kući. Ja prije leta opet odem na WC i dođem u toalet i tamo opet svira ista glazba na istom mjestu. I sad moja prva misao je bila, vidiš ti čovječe, kako su oni su valjda istraživali, valjda su znanstvenici istraživali da ova klasična glazba smiruje putnike prije aviona. Dakle, to mi je bilo logično, jer kako bi mi bilo logično išta drugo, jel? I mislim, vidiš ti kako ti temeljiti Englezi, kako oni proučavaju koja glazba spašava putnike pred let da se smire. I perem ruke i dolazi žena, vidim da radi na Heathrowu, ima ona obilježja sva sa aerodroma i pitam ju, gospođo, vi radite ovdje? Kaže ona, da. Rekao, da li vi uvijek puštate istu pjesmu u toaletima? I ona mene gleda i kaže, kako to mislite? Velim, pa svira vam opet ista pjesma koja je svirala prije 6 dana kad sam bila ovdje. Dakle, ne pjesma, to je dio klasične glazbe. I kaže ona, Isuse, jel moguće? Veli, pa vi vam tu stalno puštamo različitu glazbu. I ja sam se, oduševila. Znaš što vam kažem, kad se čudo dogodi da kažeš hvala, molim još. Ja sam tada rekla hvala, molim još, ovo je fantastično. Dakle, da pričamo o pop glazbi, recimo, da pričamo o tome da sam možda mogla čuti ovih dana recimo Lady Gagu, kako iz svog fenomenalnog filma The Star is Born pjeva onu fantastičnu pjesmu Shallow, koja je fantastična, usput poslušajte si ju, jako lijepa. I film je fenomenalan, svakako ga pogledajte. Dakle, da sam ja čula taj dio glazbe, bilo bi dosta logično, jer je to sada hit. A ovo je klasična glazba koju oni, vrte. Dakle, koja je to slučajnost bila da mi komad iz klasične glazbe odsvira na takav način? Dakle, čisto ludilo od sinkroniciteta. Ja znam da se svima vama događaju ovakve čudesne stvari upravo zato što ste na ovom kanalu i jedva čekam čuti vaše priče. Što vam se u zadnje vrijeme dogodilo na takav način? Ajmo to dijeliti jedni s drugima, zato što, vjerujte mi, čim ovako nešto podijelite i čim svoju svijest raširite i podignete na tu razinu da zapravo na neki način očekujete ovakve čudesne stvari da vam se događaju. One se događaju sve više i u tom je zapravo tajna. Kad ti očekuješ čuda, ona se događaju sve više, ali i jedan dio svoje pažnje ti zapravo otvoriš na to, da tu čudesnu priču primijetiš, da primijetiš iste brojeve koji ti se ponavljaju stalno, da primijetiš, ne znam, kolegici mojoj ista stvar se dogodila na aerodromu, ali recimo nju je dočekao i ispratio istacti policajac, to je carinik, jel? Dakle, isto koja slučajnost, jel? Dakle, evo, jedva čekam ovdje čuti sve vaše priče, dragi moji, i hvala vam svima što ste ovdje svaku srijedu, vidimo se i iduću i želim vam svima od srca spoznaju da je uvijek samo dobro ispred svih nas, jer je, naravno da je. Znamo to i vjerujemo u to i želim vam doista svako dobro. Dragi moji, ako vam se svidio ovaj video, stisnite like i dijelite ga onima koje volite, pretplatite se i na moj kanal, to ne košta ništa naravno. I ajmo se družiti i na drugim društvenim mrežama, pronađite me i na Instagramu i na Facebooku, a i vidimo se ovdje svaku srijedu. Bog!